Ja sam Tomo Vukšić, vojni biskup u Bosni i Hercegovini, a danas se nalazim u Zvorniku u povodu svetkovine Srca Isusova koju katolička crkva danas stavi na cijelom svijetu. A Srce Isusovo je zaštitnik župe Zvornik koja na ovim prostorima postoji od davnih vremena. Međutim, uspomena na ta davna vremena nažalost je porušena. Crkve kao građevine ovdje više nema, jer je u doba komunizma sve to zapravo uništeno, a mi smo slavili na nekadašnjim temeljima i na mjestu gdje je nekada bila crkva, pa i samostan Franjevaca koji su ovdje djelovali. Vjerujemo da će i ta materijalna strana onoga što nazivamo crkva biti obnovljena i da će ovi temelji nekadašnje crkve koji su nekakvim čudnim putovima završili u privatnom vlasništvu biti vraćeni u crkvene ruke, naravno na zakoniti način. No, mnogo važnije od te materijalne crkve, ovdje postoji živa katolička crkva u srcima, istina malobrojnih katolika, ali živih katolika za koje se župnik brine i koji me danas pozvao da dođem ovdje da zajedno s njima proslavim ovu svetu misu. Stoga mi je beskrajno drago da sam imao priliku biti danas ovdje i moliti zajedno s ovim vjernicima, moliti za njih, za porast crkve, ali i za porast i blagoslov cijeloga Zvornika i cijeloga ovoga kraja, za slogu među ljudima, za prijateljstvo, posebice među katolicima i pravoslavcima koji su braća po Kristu, ali i za prijateljstvo i suradnju i sa braćom muslimanima s kojima nas okuplja zajednička vjera u jednoga Boga. Dao Bog da ta sloga stalno raste i da na ovim stranama također cvjeta i suradnja i prijateljstvo kako bi srce Isusovo zaista našlo, kako piše sveti Pavao, mjesta u svim ljudskim srcima na način da Božja ljubav bude ostvarena u našim ljudskim srcima. Thank you.
Otci Marijan, draga braćo i sestre, dragi štovatelji srca Isusova, danas ovdje u Zvorniku na Fetiji slavimo patron naše župe, Presveto srce Isusovo. Na početku ovog misnog slavlja pozdravljam naše svećenike, fra Miju Oršovića, župnog vikara iz Stolice, fra Percu Martinovića iz Franjevačkog samostana iz Stolice, oca Andrija Prihoda, grkokatoličkog svećenika iz Devetina kod Prnjavora, naše sestre, majke Terezije, sestru Francisku Meli iz Nigerije, sestru Mariju Anđelu iz Sarajeva. Na poseban način pozdravljam svoje župljane, župe Zvornik, Bratunac, Srebrenica i vas, hodočasnike iz Posavine, iz Stolice, iz Hrvatske Tišine, iz Gornjeg i Donjeg Hašća i iz svih mjesta i vas, dragi građani i mještani Zvornika, Bratunca i Srebrenice. A sada bi rado pozdravio i zamolio da započne ovo misno slavlje naš biskup, monsignor Tomo Vukšić, vojni biskup, koji je došao, evo, zahvaljujući svome vozaču Mariju Rukčiću, koji ga je dovezao. Pozdravljam također i župnika iz Drvara, koji upravo stiže. Svi nam dobrodošli, budemo ovdje jednoga srca i jedne duše i zamolimo Gospodina da učini naša srca po srcu svome. Isuse, blaga i ponizna srca, učini naša srca po srcu svome.